taj generacija, upravo je to starije. Ali nije moja nadležnost. Ne znam, dakle, za taj brod nisam to mi pitao i to je za Crnu Goru vjerojatno kao što bi za Hrvatsku bio ono sačavi ili malo previše. Treba možda naše neko rješenje da se to zajednički financira. A na kraju krajeva nevjerojatno je koliko kakva jagma postoji za brodovima i plovilima koje bilježi Josip Broz i njegove jagma. Jadan, galop. To baš nije potpuno u skladu sa nekim od smjernica hrvatske unutarnje politike, ali kako god treba malo za zaoštrit, odmah se režemo za to kao dijete uz materu. Nadam se da postoji neko rješenje koje vodi računa o trošku. To je jako skupo i mislim da je za svako država pojedinačno to preskupo, jer to je nekakav paradni obučni brod na kojem su pitomci, jer jugoslavijski ratni mornarici išli po Sredozemlju, po svijetu, no dobro. Imamo puno važnijih tema od te teme. Pitali ste me za Adrijana Vuksanovića. Ne, nisam razgovarao, mislim, nije da bih vam reportirao da jesam i ne mogu tako stvari komentirati, ali evo, kažem da nisam i ne mogu reći da mi se ne tiče, ali ne sudjelujem u tome. Dakle, mislim da je bitno za Crnu Goru da imam stabilnu vlast. Da se zna gdje je glava, ima ta vlast i srce, ali prije sve je glava, i da nastavi put, neće ostati opast, ali prethodne vlade u ovom, dakle, nekom generalnom smjeru. A to je Europska unija. Nema tu nekakve velike sad, ni mudrosti, ni dileme. To je vaše opredjeljenje, idete u tom pravcu i koliko možemo pomoći, pomoći ćemo. NATO, tu se svačam i vidim, sad i vidim, temeljem prvih nastupa i govora i svega da je to vaše jasno opredjeljenje. Jer to nije bilo potpuno jasno prije nekog vremena, recimo godinu dana, naime NATO, NATO je primio Crnu Goru u 16. ili 17. kada je nacija bilo podijeljena u tom pitanju. Pola, pitanje je kako bi završio taj referendum koji se nikad nije desio. Mislim, koji se nikad nije dogodio i onda se promijenila vlast u Crnoj Gori i došla je garnitura i ljudi, dakle kandidati, na koje se gledalo sa određenom razinom preventivne skepse. Skepsa. I to se pokazalo kao nepotrebno i sad idete u tom pravcu, ali to je isto tako lekcija za buduće što se NATO-a tiče, jer Crna Gora je mala država i mala zajednica. Tu hrvatski susjed, dakle daleko od turbulencija, daleko od geopolitičkih prostora gdje možemo govoriti o stvarnoj geopolitici, Balkan nije geopolitika. Nikad ni na koji način nije bio, osim čak nikad neko nekoga upucao od sred Sarajeva, to je kolateralna geopolitika, ali nije stvar, ako netko zna šta govori kad govori o geopolitici. Ali za ubuduće, kad primamo u svoj klub nove članice, prije svega NATO-a, to nije filatelističko društvo, to je zajednica oružja i zajednica da ćeš priskočiti u najtežem času neći u obranu, to je promisorna nota, mjenica koju izdaješ nekome koje jamstvo da to može sutra naplatiti. Praktički se ipso facto podrazumijeva da ćeš to naplatiti. Ipso iure. Treba paziti, dakle, Hrvatska je kad ulazila u NATO imala veliku podršku populacije, stanovništva, birača. Nije bilo referenduma, ali je iz svega, iz svih empirijskih istraživanja se pokazivalo da 70% građana što puno to podržava. I to treba biti vladino. Protivnom, idemo u nevolje koje su još veće od ovih u kojima trenutno živimo. Ali to se odnosi na Hrvatske i Crne Gore. Nema izravne veze, ali ima neizravne. Jer smo u istom klubu i to, kažem, nije kamčo hlada. Niti zbog turističko društvo. To je vrlo ozbiljan savez, gdje je dat zavjet, prisega da ćeš, osim ako jako dobro da objasniš zašto ne, dat drugom krvi, doslovno. S tim nema šala.